Hvaljen Isus i Marija, dragi prijatelji, neka je Bog s vama u današnjem danu. Evo, javljam se iz Petrnje, mjesto gdje se sada odvija duhovna obnova, u stvari jučer i danas. Jučer smo imali prvi dan, evo, Bogu hvala na ljepoti i milosti koju nam je Bog dao i dopustio da uživamo i osjetimo u zajedništvu i u zajedništvu s Bogom. Večeras nastavljamo naš program. Oko 17:20 počinjemo sa molitvom Svete Krunice, a nakon toga slijedi daljnji tijek našeg molitvenog programa. Svi koji ste u mogućnosti, u blizini, pozvani ste, dobrodošli ste, evo, da zajedno Boga slavimo i da se, evo, u duhu ljubavi i zajedništva sjedinimo. Mi idemo dalje sa Božjom riječju, točnije idemo u Djela apostolska, 6. poglavlje, 1. do 7. redak. U one dane, kako se broj učenika množio, Židovi grčkog jezika stadoše mrmljati protiv domaće Židova, što se u svakdanjem služenju zanemaruju njihove udovice. 12 na to sazvaše mnoštvo učenika i rekoše: nije pravo da mi napustimo riječ Božju, da bismo služili kod stolova. Gde pronađite, braćo, između sebe 7 muževa na dobru glasu, punih duha i mudrosti? Njih ćemo postaviti nad ovom službom, a mi ćemo se posvetiti molitvi i posluživanju riječi. Prijedlog se svidje svemu mnoštvu, pa izabraše Stjepana, muža puna vjere i duha svetoga, zatim Filipa, Prohora, Nikanora, Timona, Parmenu, te Antiohijskog pridošlicu Nikolu. Njih postave pred apostole, a oni, pomolivši se, polože na njih ruke. I riječ je Božja rasla, uvelike se množio broj učenika u Jeruzalemu i veliko je mnoštvo svećenika prihvaćalo vjeru. Riječ Gospodnja. Vidimo, broj učenika se množio. Broj učenika, sljedbenika Isusa Krista, to čini Duh Sveti po nama ljudima, po našem svjedočanstvu, po našem propovjedanju, po našem življenju. Prvotno mi trebamo izgledati netko ko slijedi Krista, netko ko je autentičnog života, i tada drugi gledaju kako mi živimo i tek onda slušaju što to mi govorimo. Tek onda oni mogu nasljedovati nas kad vide da mi nasljedujemo Krista. Zato je bitno da naše kršćanstvo bude autentično, da naše kršćanstvo bude, da ne bude mlako, da ne bude nekako, da ne sjedimo na dvije stolice, nego nasjedimo na stolici Kristovoj i idemo za Kristom. Što naravno se događa, i pad, i greška, i grijeh, ali brzo se treba iz tog stanja maknuti, ne prilagođavati se mentalitetu grijeha niti svijeta, nego brzo rješavam se grijeha, rješavam se pogreške, odmah ustajem, oblačim čistu haljinu i idem dalje za Kristom. To je kršćanin. Kršćanin nije čovjek koji ne griješi, koji ne može pogriješiti, nego koji brzo iz grijeha izlazi i ne ostaje u tom grešnom stanju. Vidimo što se ovdje događa, kako se povećava taj broj učenika. Žale se Židovi da se zapostavljaju udovice, žene apostola. Jednostavno ne mogu biti s njima jer je služba postala velika i dolazi takva potreba da stave još nekoliko službenika koji će posluživati kod stola, a veli, oni će se posvetiti posluživanju riječi Božije. Znači, vidimo, ta apostolska služba u biti je posvećuju se samo propovjedanju Isusa Krista, propovjedanju živoga Boga, onoga što je Gospodin govorio. I što još prati jedan događaj tu službu? Vidimo ovdje, kaže, mi ćemo se posvetiti molitvi i posluživanju riječi, a vi ćete biti ovdje kraj stolova, posluživati na oltarima. Isto, to treba isto tako biti ljudi puni duha i puni mudrosti Božije. Znači, ne može biti službenik Boži netko tko nije pun mudrosti, nije pun Duha Svetoga. A pogotovo apostoli. Znači, njihova služba izgledala je sljedeće: molimo, postimo, propovjedamo, idemo i navještamo Krista uskrsloga. Isto tako, propovjedanje, navještanje riječi,
ako nije praćeno ranijom molitvom, ono ne može ni donijeti nekoga ploda, ne može donijeti taj učinak, taj efekt koji bismo rado htjeli vidjeti. Znači, potrebna je priprema. Potrebna je velika priprema. U nekim poslovima koje možemo raditi u našim kućama ili firmama, nekada su, ili mislim često su, najvažnija priprema. A sada onaj izvršni čin je možda 5% posla ili 10% posla, a 90% obaveza jest priprema oko toga posla. Pripremaš teren, pripremaš ovo, pripremaš materijale i tek onda samo nešto tako lako spojiš. Ako nema te pripreme, neće doći ni do dobrog finiša, ni do zdrave, odlične završnice. Tako isto u navještanju riječi, tako isto u Božjim stvarima. Tako isto ako želimo vidjeti od Gospodina neke velike rezultate, mi se trebamo tu potruditi da budemo s Gospodinom u molitvi. Ne treba se tu Gospodin truditi, ne treba se tu Gospodin smilovati, nego smo mi ti koji moramo shvatiti, potrebna je dobra molitva, potrebna je dobra molitvena priprema za bilo koje Božje djelo. E tek tada to Božje djelo će dati plodove, u stvari daće Gospodin da to naše djelo ima plodove. Vidimo ovdje, kaže, na njih položiše njih postave pred apostole i oni pomolivši se polože na njih ruke. Evo tu imamo sliku izabranja i zaređenja svećeničkih službenika. Kaže, riječ Božja je rasla, uvelike se množio broj učenika u Jeruzalemu i mnoštvo svećenika jest prihvaćalo vjeru. Riječ Božja je rasla. Ta riječ Božja jest Isus Krist. Riječ Božja u tom smislu ne misli se samo na Sveto pismo, nego se misli na osobu Isusa Krista koji jest riječ Božja. Tako da veoma je tu silna, jaka poveznica sa riječju Božjom, sa Svetim pismom, jer duhovna prisutnost je tu. Mi kad čitamo Sveto pismo, Božju riječ, unosimo je u sebe, mi unosimo u sebe Isusa Krista. Duh Isusa Krista tada još više u nama živi, boravi, govori, čini i stvara. Ako ne unosimo dovoljno riječi Božje, ne unosimo tu ljepotu Duha Svetoga u sebe, ne unosimo Kristov karakter u sebe, ne osjećamo bilo Isusovog srca kako kuca, to znak je da nam fali riječi. Kada riječi ima, tada mislimo kao Krist, znamo kao Krist, ponašamo se kao Krist i sličimo na Krista. Zato je veoma, veoma važna Božja riječ i svakodnevno ću govoriti o njoj kad god ću raditi nekakav video ili bilo kakav duhovni program. Centar je uvijek Sveto pismo, Božja riječ, i centar je znači Euharistija. To su dva stupa na kojima stoji naša vjera. Riječ Božja i Sveta Euharistija. Riječ Božja rasla, širi se, znači oni koji propovijedaju riječ, oni su bili u molitvi, namoljeni su, pomazani su Duhom Svetim i tada njihova riječ može prodreti i do najtvrdokornih srdaca, do svećenika, vidimo, kaže, svećenici i židovstva se obraćaju i prihvaćaju vjeru, prihvaćaju riječ, prihvaćaju Krista. Evo, daj Bože da svi mi tako budemo navjestitelji Božje riječi, ali isto tako da budemo pune riječi Božje i da budemo puno vremena provedenoga u molitvi za taj navještaj, ili da mi molimo za naše službenike, da oni shvate to koliko je to važno kada idu navještati, idu propovijedati riječ, da je veoma važna molitvena priprema za taj čin, za to djelo. Dobro, idemo sada još u Ivanovo evanđelje kratko, 6. poglavlje, 16. do 21. redak. Kada nasta večer, siđoše njegovi učenici k moru. Uđoše u lađicu i krenuše na onu stranu mora u Kafarnaum. Već se i smrklo, a Isus se još nikako k njima. More se uzburkalo od silnoga vjetra što je zapuhao. Pošto su dakle isplovili oko 25.
25 do 30 stadija, ugledaju Isusa gdje ide po moru i približava se lađici. Prestraše se, a on će njima: ja sam, ne bojte se. Htjedoše ga uzeti u lađicu, kad li se lađica odmah nađe na obali, kamo su se zaputili. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Meni tu se otvara ovaj 18. red, kaže: more se uzburkalo od silnoga vjetra što je zapuhao. Znamo da Gospodin, gospodar svega, i mora i vjetra. I vidimo, baš u tom trenutku kada njega nema na toj lađici, on dopušta da se probudite silni vjetar, dopušta da se uzburka more, da se uzburka voda, i da učenici praktički počinju lagano paničiti. A još veća panika biva kada ga vide kako on hoda po vodi, kako se približava lađici. Drugi izvještaj govori da su bili u ozbiljnom problemu, da su se ozbiljno uspaničili. Em zbog uzburkane vode, valova, em zbog toga što vide nekakav ljudski lik koji hoda po vodi, približava se. Što bi čovjek tu pomislio? Panika, strah. Znači, prvo je to što bi moglo doći. Ili vjera. Ono je Gospodin, ja vjerujem Gospodinu u ovoj situaciji. Prijatelji, uvijek trebamo izvući za sebe pouku iz Božje riječi. Uvijek trebamo izvući iz Svetoga pisma, kada čitamo, meditiramo, poruku za vlastiti život. Ja vjerujem da je ovo poruka koja se otkriva meni. Kada se dignu sve bure, kada se dignu vjetrovi, kada se digne voda i valovi na tebe, pa čak i da vidiš nešto što te straši, nešto što je nerealno, nešto što je sablazno, nešto što tjera strah u kosti, Gospodin i dalje govori: ja sam, ne bojte se. Ja sam, ne boj se. Ja kontroliram situaciju. Ja kontroliram u ovom nemogućem. Ja kontroliram tvoj strah ako mi dopustiš. Ja ću te zaštititi i ništa ti se neće moći dogoditi. Vidimo kakav je završetak ovoga poglavlja. Kaže: htjedoše ga uzeti u lađicu, kad li se lađica odmah nađe na obali kamo su se zaputili. Prihvatiše Gospodina, prihvatiše da je on, dobro, Isus je, super, dođi k nama. Ne, Gospodin tada kao da čini čudo da ih je već prenio sve skupa na drugu obalu. Znači, kad mi prihvatimo u tom strahu i toj panici Krista i kad se oslanjamo na njega i kada razbijemo taj strah, uhvatimo se za Gospodina, Gospodin će učiniti čudo da ćemo se naći na sigurnom terenu. To je poruka današnjega evanđelja, osobno meni otkrivena. U strahu gledaju Isusa i vjerujemo da on uvijek govori: ja sam, ne boj se, tu sam, ne boj se. Kada u to povjeruješ i zagrliš Krista, naći ćeš se na sigurnoj strani, na sigurnoj obali gdje nema zla i nema prijetnje. Evo, dragi prijatelji, nadam se da vam je na poticaj ova misao, ova riječ koju tumačim skupa s vama, da vi sami pođete čitati, meditirati i da dobijete riječ Božju za sebe. Ja od ovoga osobno, što radim svakodnevno s vama, nemam nikakvu korist, ali imam dužnost i obavezu da vas poučavam tome kako da vi molite. Gospodin je osobno dao meni taj zadatak, da učim njegov narod kako moliti i kako živjeti sa riječi. To znači kako živjeti s Gospodinom i kako imati blagoslovljen život. Svrha i misija tog mog rada je baš ta, da naučiš moliti i da živiš od svoje molitve, jer Gospodin želi da imaš dobar život, blagoslovljen život skupa s njim. Prijatelji, vidimo se idući tjedan ako Gospodin dopusti, a svi vi koji ste blizu Petrnje ili ste odavde, dobrodošli ste, dođite na zajedničku molitvu, na druženje i evo, da zajedno slavimo i proslavimo Gospodina. Ugodan, blagoslovljen, miran i radostan dan vam želim. Lijepi pozdrav!